Dragi gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u Cerinu viziju. Udobno se smjestite jer ćete u sljedećih 10 minuta doznati kako će koprivnički bazeni obogatiti vaše ljeto i kakvu su ponudu pripremili za vas. Ljeto i sezona kupanja kucaju na vrata, a mi smo kod Koprivničanaca provjerili kakvi su njihovi planovi za ljeto i hoće li se u njima naći mjesta i za gradske bazene Cerine. Mislim ići na more i tak. Hoći mora, kakvi su planovi? Kad se vratim s mora, bazeni svaki dan, vrućine, velike i tak. Sviđa ti se ponuda koprivničkih bazena? Pa da, super je tam. Kako ću provesti ljeto? Radno, ja se nadam. Budući da sam nova, još nemam pravo na godišnji, pa onda ovoga... ću biti u gradu. A je li imate u planu možda odlazak na bazene? Da, naravno, otići ću na bazene da uhvati malo boju i posunčem se, malo se isplivam kad ne mogu na more i tako. Budemo malo išli po gradskim bazenima tu u Koprivnici, onda budemo vjerojatno išli na more i tako, biti dole. Jel vam se sviđa ponuda gradskih bazena? Mislite da ima dovoljno svega? Pa mislim da ima, ali bi možda falili vanjski bazeni. Jer to, onako, po ljeti je bolje da se vani kupaš nego unutra, onako je malo zagušljivo i to sve. Zato kad je ljeto baš za plivanje, onak. I voliš ići plivati na bazene? Da. A što ti se najviše sviđa na bazenima? More i kamenčići. Imam plivalicu, onda sama plivam. A jel tebe tata vodi na bazen? I sad, nekad sam prehlađena još. A inače te vodi? Inače me vodi. Rekla sam u doma da treba ići malo često, pa onda... Jel te sluša? Da. Kao je svako ljeto. More. Znači... ne znam. Hoće li se naći mjesta i za bazene? Naravno da hoće. Lijepo je tamo, teretana, ima svega. Samo bude bilo ljudi, pa... ne znam. Jel imate kakvu primjedbu možda na bazene, možda kakvo pitanje za upravu? Ne, prva liga je. Cijena je super. Idu korist svima, umirovljenicima, studentima, đakima. Prva liga je. Neke najbolje kad se mogu desiti Koprivnici. Ove godine najvjerojatnije ništa od ljeta. Od ljetovanja, Financijska situacija, problem. Hoće li vam možda zamjena biti gradski bazeni? Pa možda zbog djece, zbog mene samene. Pa za djecu je super, stvarno imam 3 klinaca, oni idu redovno, a ja baš kad moram s malom sturicom. Ili imate kakvu primjedbu ili možda pitanje za upravu? Primjedbu nemam nikakvu, jedino je bilo bi super da su i otvoreni bazeni, možda bi me to više privuklo, malo sunčanje. Pošto mi klor smeta, pa onda sunčanje bi bilo dobro. Koprivnički gradski bazeni uvelike pomažu i turističkoj sezoni i upravo se zbog njih mnogobrojni turisti ponekad odlučuju za posjet Koprivnici. To nam je jako veliki plus jer bez tih bazena ljudi su dolazili, pitali gdje možemo mi sad se možda okupati. Sad mi nismo imali bazene pa smo ih slali ili u druge gradove ili u druga mjesta, tako da puno je to pomoglo i samom turizmu i turistima koji dolaze u Koprivnicu. Vrlo rado Koprivnicu i gradske bazene posjećuju i gosti iz susjednih zemalja. U zadnjih godinu i pol je interes za koprivničke bazene, kao i za sam grad Koprivnicu i Koprivničko-križevačku županiju, počeo rasti. To je nama izuzetno drago da možemo ugostiti i goste i nekako iz Hrvatske, tako i izvana. Imamo jednu grupu gostiju, oni su kamperi, dolaze nam iz Slovenije, evo već od prošle godine, od proljeća i u jesen i ove godine, u proljeće su bili i spremaju se opet u jesen da će nas posjetiti, ali ne samo oni, nego dolaze i kamperi iz Italije. Imamo nešto upita za kamperi iz Njemačke, tako da vjerujemo da će dosta turista posjetiti naš grad. Izuzetno smo ponosni što i ove godine su nas posjetili kamperi iz Slovenije i iz Italije. Znači oni su bili smješteni kod gradskih basena Cerine 2 dana
koristili su usluge bazena i bili su iznimno zadovoljni. Isto tako najavili su nam svoj dolazak već i u rujnu. Što se tiče smještaja kojeg nudimo, to je smještaj kod bazena jer oni su autokamperi i dolaze sa svojim autodomovima, kako oni to zovu, i smješteni su kod bazena Cerine. Njima je, tamo su oni sa prostorom oduševljeni, imaju sve potrebno, novo, čisto, sve je srdačno od osoblja, tako da su oni jako zadovoljni samim smještajem. A opet usput i vide, znači, i sam grad Koprivnicu i našu cijelu županiju, tako da su, evo, i oni sretni i mi sretni što ih možemo ugostiti. Nadamo se i da ćemo se u toj zoni kampa pokušati još malo razviti, da ćemo i dalje dobivati, znači, naše vjerne goste, Slovence, Talijane, a možda još i nekog drugog. Ima interesa od školskih ekskurzija, znači djeca iz drugih krajeva Hrvatske dolaze, kako naše djeca odlaze u Zagreb i na more, tako djeca s mora i iz Zagreba i ostalih krajeva Hrvatske dolaze, evo, sve više pomalo i u naš kraj Podravino i Prigorje, tako da ima i školskih grupa koje dolaze, one su nešto u manjem broju, ali se nadamo da će s vremenom i one postati učestali gosti u našem kraju. Oni imaju svoje popodnevno kupanje, usput vide nešto u gradu ili usput u županiji, pa dođu u grad, malo obiđu grad Koprivnicu i dođu na bazene, popodnevno kupanje, zabava, igre, druženje i vraćaju se doma. Koprivnički gradski bazeni upotpunit će vaš doživlje ljeta, a kakve su vam programe pripremili, poslušajte u narednim minutama. I ove godine pripremamo vrlo bogate programe i za djecu i za starije. Prvo, djecu očekuju ljetne bazizancije krajem 6. mjeseca od 27. do 30.6. Veliki aquatrek poligon, velika senzacija i ove godine gdje će se djeca natjecat u grupama i pojedinačno, tko brže i tko će spretnije preći prepreke. Evo, očekujemo i ove godine mnogo djece, krenule su prijave po školama, pa i ovim putem pozivam svu djecu da se prijave. I mislim da će biti izuzetno puno djece i da će biti im vrlo lijepo kao što im je i uvijek. Na igralištu gradskih bazena i ove će se godine održati popularni i uvijek atraktivni turnir u odbojci na pjesku. Prvi vikend u 7. mjesecu slijedi Cerine Student Open, turnir odbojka na pjesku, gdje očekujemo da se prijavi puno rekreativaca, znači i muških i ženskih ekipa. Prošle godine se to pokazalo izuzetno dobrim turnirom gdje posjećenost je bila vrlo velika. I isto tako ekipe su bile i muške i ženske, oko 20 ekipa. U ponudi gradskih bazena naći će se i neki novi programi. Slijedi zabava na sunčalištu, znači djeci ćemo pružiti odbojku na pjesku, badminton na travi, mini zabavni park, to je velika novost ovog ljeta. Bit će smješten na sunčalištu bazena, puno dječjih sprava, znači gdje će djeca moći se zabavljati, družiti se sa svojim vršnjacima, dok će roditelji pak moći uživati na vanjskoj terasi u bogatoj grill ponudi ili pak na sunčalištu bazena. Korisnici bazena moći će uživati tokom cijelog ljeta u bogatom programu našeg sportskog centra Cerine. A isto tako, jedna novost, napravit ćemo tokom ljeta relax vježbe u vodi koji će se odvijati vikendom, tako da svi korisnici bazena moći će se pridružiti uz našeg trenera koji će voditi vježbe. Igre na vodi će se odvijati dva puta tjedno, znači u prijepodnevnom terminu, gdje ćemo imati animatorice koje će se baviti sa djecom i smišljati razno razne igrice i pružiti im nezaboravnu zabavu. Svoje će ljeto na koprivničkim bazenima provesti i uvijek vjerni korisnici, pa čak i oni iz susjednih gradova. Ja sam prezadovoljan, meni odgovara radi moje, pa imam operaciju i sve skupa, tako da mi odgovara topla voda koja mi je doktor preporučio i prezadovoljan sam. I dolazim svake i kad dolazim na kontrolu, uvijek dolazim vamo i to mi je jedno zadovoljstvo.
će tako biti i ovo ljeto? Ja se nadam, cijelu godinu će biti tako. Sad sam naručen za 8. mjesec i 8. mjesec, a prije toga opet ćemo doći mi kao penzioneri još vama. Kao naša udruga iz Bjelovara. Dolazim tu već par godina, kak je bazen otvoren, jer sam operirala oba dva kuka, tako da mi bazen koristi za vježbanje, za hidromasažu, za rekreaciju. Evo, moje tri prijateljice dolaze sa mnom svaki tjedan jedan put. Ostanemo na cijeli dan, idemo van, pa se i vani sunčamo. I tu se uglavnom preplivamo. Popijemo finu kavicu. Velim, nigdje tako nije lijepi bazen i čisti, uredan, topal kao što je u Koprivnici. Sve smo bazene prešli u Hrvatskoj, a mogu vam reći cijena je prihvatljiva. Ja bih za kraj možda pozvala sve građane koji možda ove godine neće moći ići na more, da dođu na naše Koprivničko more, na gradske bazene Cerine. Uživaju u bogatom programu, relaksiraju se, zabavljaju i druže. Pozivnica je tu, na vama je da odaberete nešto za sebe, a sve što trebate učiniti je doći na gradske bazene Cerine. Bilo je ovo sve od nas za večeras. Do iduće Cerinovizije pozdravlja vas Koprivnička ekipa Srca televizije.